Kroz platformu Dajmo ruke predstavljena je i kandidacijska lista grupe birača nositeljice Katarine Šilje gradskog Kotara Mokošica. I zaista ovi izbori su puno važniji nego nacionalni izbori, jer mi kao građani tu puno više možemo napraviti. Cijeli proces Kotara funkcionira na način da mi možemo direktno uvjetovati i tražiti ono što nam treba, samo se moramo aktivirati. Ono što smo mi u Mokošici shvatili je da se ovdje već odavno jako malo radi i da se jako malo priča i da u biti nemamo s kime razgovarati, čak i kad imamo neku konkretnu ideju, potrebu, problem i prijedlog što bismo mogli napraviti. Pa je tako predstavljen program ove kandidacijske liste grupe birača, u što se između ostalog ubrajaju veći kapacitet javnog gradskog prijevoza i prometna povezanost, prilagodba klimatskim promjenama, poprečne ceste između puta uz rijeku i magistralu, gdje bi bio i parking s naplatom. Zašto s naplatu da ne dolaze ovi osvuku da dolazu? A naplata je ova naša 60 kuna za nas pristupačna, a tako bi i napunili barem budžet onda ako će doći ovi stranci, ili ćemo ih spriječiti da parkiraju na nama nasušna mjesta. Kandidatkinja Jelena Roko predstavila je probleme s kojim se susreću slabije pokretne osobe, slabovidne i slijepe osobe. Osvrnula se na dio dostupnosti svih javnih usluga spomenutih sugrađana. Svakako bi tu naglasila i majke s djecom, znamo da je Mokošica uz župu baš onako mladih obitelji kvart. I dakle imamo veliki problem zato što su nam svi vitalni sadržaji, evo i tu i ambulanta, ljekarna, crkva, znači potpuno nikako ili teško dostupni u biti tim našim članovima zajednice. Neke stvari su nefunkcionalne, tu imamo eto, i platformu koja ne radi, ne znamo nigdje je ključ i slično. Tako da svakako jedna od najvećih problema je kaskadna gradnja Mokošice, gdje su u biti 6 ulica od magistrale do vrha Mokošice. Znači niti jedna okomica ne postoji da bi spojila u biti osim glavne ceste. Znači samo glavnom cestom se mogu svi oni kretati, trotvarom koji je potpuno neadekvatan. Znači u principu najviše bi nekim postupcima, malim i većim koracima, nešto izvedivo što se reče sljedeći tjedan, a nešto zahtjeva ipak puno veće projekte, ali svakako bi tu inkluzivnu arhitekturu pokušali što više prilagoditi tim našim potrebitim članovima. Kao jedno od potreba Mokošice, kandidatkinja Marija Kojan ističe potrebu za kulturno-društvenim centrom. Mislim, taj centar bi bio divan jer naravno imamo umirovljenike, imamo mlade koji mogu tu provoditi kreativno vrijeme, a među ostalo mogu se održavati razne radionice, predavanja, izložbe i biti da samo Mokošica se probudi i da kulturno živi. Eto i pozivam vas i zašto svi 6.11. Gradski Kotari održat će se 6. studenog, a iz gradskog Kotara Mokošicu napominju kako postoje dva izborna mjesta. Jedno je, kažu, iz gradskog Kotara standardno, u vrtiću u Mokošici. Druga lokacija je u Novoj Mokošici na mjestu gradskog Kotara Mokošica.